Dobar dan svima. Za one koji me do sada nisu upoznali, ja sam Sanja Stanković, pravoslavni psiholog. Danas razgovaramo o tome šta znači biti u kontaktu sa sobom. Biti u kontaktu sa sobom znači razumeti jezik kojim naša duša govori. To je jezik kao i učenje svakog drugog jezika. Da bismo razumeli kako naša duša govori, potrebno je prvo da imamo neki fond reči, da razumemo kako su te reči povezane u rečenicu, da razumemo pravila tog jezika. E pa na isti način na koji smo učili neki strani jezik, engleski, ruski, grčki i tako dalje, možemo da naučimo i jezik kojim govori duša. Nije tako teško, nije namenjeno samo za stručne psihologe, psihijatre i ostale ljude koje se bave ljudskom dušom, moguće je svako od nas da razume jezik duše. Prva tema, kada je kontakt sa sobom u pitanju, je tema osjećanja. Šta su osjećanja, čemu ona služe, zašto nam ih je Bog dao? Mi, hrišćani, znamo da Bog ništa nije dao što nema neku svrhu. Tako da znamo da osjećanja nisu sama sebi cilj. Znate, ono kao samo želim da osjećam neko osjećanje i tome težim, to se trudim da izazovem i tako dalje. Osjećanja imaju i tekako svoju svrhu. Bog je nama dao osjećanja da nam ona služe kao signali kojima naša duša nama govori šta nam je potrebno. Kao što na komandnoj tabli automobila imamo one raznorazne lampice, pa kada zasvetli neka lampica, mi pogledamo u priručniku za korišćenje automobila i vidimo, recimo, ne znam, nedostaje ulje. Na isti način nama naše osjećanja signaliziraju da li je našoj duši nešto potrebno. Kada našoj duši nešto potrebno što ne dobija, naša duša signalizira neprijatnim osjećanjima. A kada imamo zadovoljene neke naše važne potrebe, tada duša signalizira prijatnim osjećanjima. Zašto je važno prepoznavanje, precizno prepoznavanje osjećanja? Često ljudi kada ih pitamo kako ste, kako se osjećate, oni kažu osjećam se dobro, osjećam se loše. Šta je nezgodno u vezi sa tim? Ti izrazi su veoma magloviti i mi preko toga osjećam se loše, ne možemo tačno znati u kom pravcu da tragamo dalje. Naprimjer, osjećam se loše. Iza osjećam se loše može da stoji osjećam se umorno, osjećam se tužno, osjećam se gladno, osjećam se nervozno, ljuta sam, uznemirena sam, zabrinuta sam. Sve to se krije iza toga kada kažemo osjećam se loše. A u zavisnosti od toga šta nam je zaista, na primjer, ako smo zapravo gladni, mi onda znamo i šta nam je potrebno, potrebna nam je hrana i znamo šta treba da uradimo da bismo tu potrebu zadovoljili, da odemo i da pojedemo nešto. Ako smo umorni, to znači da nam je potreban odmor, bilo psihički, bilo fizički. Zato je važno da imamo, kako da kažem, što detaljniji, odnosno što precizniji fond reči koje označavaju određeno osjećanje. Na neki način da imamo listu osjećanja. Razlog zašto je dobro da znamo da precizno ili što preciznije odredimo kako se osjećamo u datom trenutku je taj, praktično ako bismo zamislili našu dušu kao jedno klupko kanapa, onda su osjećanja početak tog kanapa i onda mi kada znamo kako se osjećamo, možemo da povučemo taj kanap i da polako vučemo da vidimo šta nam ta osjećanja govore, kuda nas ona vode, ka kojoj našoj potrebi, šta je to što je potrebno našoj duši, pa ona signalizira određenim osjećanjem. Eto, to bi bilo za sada sve što se tiče osjećanja. U sljedećem videu ćemo pričati još na tu temu, a ja vas pozivam, ako vas ova tema interesuje, da napišete u komentarima ispod koja još osjećanja znate, a koja ja nisam pomenula u ovom videu. Do sljedećeg viđenja.